hrvatske tvrtke na dogovore, razgovore, jesu li vas obavijestili? Ne, nisu. Nisu, sad bi bilo dobro da se pitamo zašto ta tvrtka više nije strateški značajna za Hrvatsku. Kad je prestala biti strateški značajna, kad je to Plenković potpisao. Znači, tvrtka koja se bavi održavanjem i obnovom zrakoplova, a prije svega kanadera. To je nešto što je važno za Hrvatsku. To je egzistencijalno važno. To odjedno više nije bitna firma i mene više zanima odgovor na to. A što se tiče dolaska ovih Rusa, treba vidjeti ko su ti ljudi. Ja sam u sukobu interesa, ja sam ruski čovjek, tako da na to ne mogu odgovarati iskreno. Ali ovako, mogu spekulativno. Recimo da bi to trebala znati VSO, koja je u procesu raspadanja, odnosno da ne odem predaleko. Tamo ima puno vrijednih ljudi koji rade i žele raditi svoj posao, ali je obezglavljen. Ravnatelj traže da ga se smijeni, Plenković ne da. VSO je praktički bez ravnatelja. U ovom predmetu, za koji ste mi pitali, imamo klasičan knjiško-zakonski primjer suradnje SOA i VSO-a. Zato što VSO-a ima pravo djelovanja isključivo prema vojnim osobama i zaposlenicima ministarstva. Ovo je širi spektar. Dakle, ovdje bi trebali raditi zajedno. Kako da radi zajedno kad VSO-a nema vodstva? Ko obstruira to? Plenković. Dobro, SOA je znala. Dakle, pitanje koje je najvažnije. Zašto Zrakoplovno-tehnički zavod više nije tvrtka od strateškog interesa? I kad je to prestao biti? I zašto ga se podhitno ponovno ne proglasi tvrtkom od strateškog interesa? On je izbrisan s te liste. Dakle, postoje liste 2019. kad se spekuliralo o kupovini izraelskih aviona, njihovom održavanju, nam je taj posao netko treba raditi. Ne znam, možda je neko palo na pamet da bi ta tvrtka trebala malo izaći iz snopa svjetla, iz radarskog zaslona, tako da se može trgovati motorima, šta ja znam. Zašto mi pada na pamet? Pa je li premijeru, je li vas ova trebala obavijestiti, vas premijera, je li možda ministar obrane znao da će se dogoditi taj ministar obrane, pa to je njegov resor, to je njegova vertikala. Taj čovjek što god takne u propasti. Što god takne. Dakle, nema tjedna, tu naprosto jedno ludilo jaše na valu iznad drugog. I koliko dana je potpisao odluku o davanju statusa polaznika ratne škole oružanih snaga Hrvatske jednom državnom dužnosti, običnom političaru. Dakle, to sad neviđen primjer politizacije oružanih snaga. Baš onako zdravo seljač. Molim, je li vam premijer